Andrej Kramarić nakon Maroka u dijelu javnosti nije valjao, sad je nakon jučerašnje utakmice heroj, puno se pričalo o njegovoj poziciji i u prošlosti, čak je on znao otvoreno izaći i reći da mu ne odgovara pozicija. Jučer ste izjavili kako ste vi s njim raščistili, možete malo pojasniti to? Je li sad rekao da mu ne valja pozicija? Pa gledajte, tu trebamo napraviti i mediji. Umjesto da ga pitate kako si dao gol, kako si... koja je tvoja pozicija? Pa imate neka bolja pitanja, ne, jesi ti s pozicijom? Andrej, kako si igrao, šta si igrao, kako si dao gol? Koja je tvoja pozicija? Pa napravite čudo od ničega. To smo nas dvojice rešili prije 2 godine. Igrač, ono što se kaže, Andrej shvatio to, primirio se, šuti, radi i vraća mu se. Ako se on zamara, di sam ja, jesam ja metar desno, metar lijevo, pa to je glupost. Ali kajem, to ste vi potencirali. Andrej, nije to tvoja pozicija, pa nije ovo Hoffenheim, ovo je prezentacija Hrvatske.